Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti Mreže TV. 26. je obljetnica obrane Splita i razbijanja vojno-pomorske blokade Jadrana. Ratni brodovi Jugoslavenske ratne mornarice u noći s 14. na 15. studenog 1991. gađali su Brač i Šoltu. Rano ujutro prije 7 sati započelo je granatiranje Splita i to sa razarača JRM-a koji je nosio ime grada. Ubijena su dvojica pomoraca Jadrolinije, 9 osoba je ozlijeđeno. Pogođene su mnoge građevine i zgrade, čak i neke u Dioklecijanovoj palači. Ovog najvažnijeg dana u novijoj hrvatskoj povijesti svake godine sjete se i pripadnici Udruge veterana prve obalno-topničke bitnice Kašijuni Split, bivši pripadnici Hrvatske ratne mornarice, te ga obilježe na poseban način. Svečanim programom na splitskom je području 15. studenog obilježena 26. obljetnica obrane grada Splita i razbijanja pomorske blokade na Jadranu. Ovo je i za hrvatsku državu i za hrvatsku obranu u cjelini jedan od najznačajnijih datuma. Ne zbog toga što se on događa ovdje u Splitu, nego zato što je oslobođenjem Splita oslobođen zapravo najveći dio hrvatskog Jadrana, zapravo hrvatskog državnog teritorija. Koliko god to neki ljudi dan danas ne shvaćaju da je more zapravo nacionalni teritorij i nacionalni suverenitet kojega smo obranili. Još nakon toga je ostalo samo urediti i osloboditi akvatorij Dubrovnika, što su hrabri ljudi pod vodstvom Bobetka i drugih voljnih časnika nekoliko mjeseci kasnije i uradili. Iako je prošlo već 26 godina od obrane Splita, sjećanja svih onih koji su u to vrijeme bili na prvim crtama obrane još uvijek su svježa. Razaraj Split koji je gađao na grad Split, to nema znači u povijesti ratovanja svjetskim. Čitao sam dosta da brod koji nosi ime grada gađa isti taj brod. Kad su naši hrvatski bojovnici istjerali Razaraj Split sa raketnom topovnjačom i raketnim čamcem koji je bio tu, oni su oplovili Bračkim kanalom i bili su van Makarske. Tada zove mene admiral Letica, ja sam bio zapovjednik, Ante, imaš li s njim tući? Ja govorim, Barba, nema ništa. Nismo imali. I onda su se povukli oni kasnije prema Korčunanskom kanalu, gdje su i grupa mladića, ja to moram reći, to možda ne, i Živogorče, ono mjesto tamo pokraj Makarske, su i sa pješačkim naoružanjem su pucali na njih. Razumijete? I onda su i dočekali dan poslije u Korčunanskom kanalu ljudi, bojovnici, hrvatski topnici sa poluotoka Pelješca i Korčule. I tu su ih dobro, da rečem, poprašli. Osjećamo se stvarno ponosno što smo tada branili i bili smo u nekim najboljim godinama. Međutim, evo, tješimo se kad vidimo ovu našu djecu, ovu mladost ovdje, tješimo se da je to bilo, znači, za njih smo se mi u stvari borili, jer mi smo u kontejnerima za duge zimske noći govorili, mi kad se oslobodimo, mi ćemo biti Švicarska za jedno 10-20 godina. Pa nadamo se da će se to ostvariti, da se nije to sve bilo uzalud, ali mi smo bili patrioti i mi vjerujemo da će to biti. Velik je ponos što je prije 25 godina obranjen grad pod Marjanom i što su djelovanje sposobnih ratnika deblokirani pomorski putevi. Ta pobjeda pripadnika Hrvatske ratne mornarice nad agresorima učvrstila je vjeru u sposobnosti i odlučnost hrvatskog čovjeka i ratnika. Ovu priliku koristim da pozdravim sa ovog vatrenog položaja odakle su 15.11.1991. godine potjerana Jugo Mornarica iz Splitskog akvatorija i Srednjeg Jadrana zauvijek, da pozdravim sve branitelje Domovinskog rata u Hrvatskoj i da im zaželim što duži život i da ostvare svoja prava ovim novim zakonom koji se donosi o braniteljima. Izuzetno smo zahvalni na današnji danu što možemo sve one uspomene na najbolji mogući način ovjekovječiti i prenijeti našoj mladoj generaciji, jer upravo je to cilj svih naših napora da se ne zaboravi i da se ne ponovi. A debelo smo već sa velikim i ogromnim naporima to napravili što se tiče spomen područja Ruža Hrvatska za otoka Žirija i pomoći ćemo svim našim kolegama sa svih otočnih bitnica, sa svih naših otoka koji su dali nemjerljiv doprinos u obrani naših gradova Dalmatinske metropole Splita, čiji današnji dan svečano obilježavamo. Stara, neprikosnovena i vječna istina je,
Ko zaboravi svoju povijest, nema budućnost. Ono što nam je sada cilj, sjetiti se, ponazgovarati, mi to najlakše između sebe, znate, ne ide drugačije, ali ono što na ovu mladost koju tu vidimo, možemo prenijeti onoliko koliko je potreba. Prenijeti događaje iz onog vremena, ali prenijeti naša iskustva, snalažljivost, jer bez toga i zajedništvo, jer bez toga nema ničega. U sklopu obilježavanja ovog povijesnog događaja u Vili Dalmacija postavljena je izložba ratnih fotografija kako se ova žrtva nikad ne bi zaboravila. Solin kao najmlađi grad u Hrvatskoj muči slatke brige s prenapučenim osnovnim školama. Ove godine u trima solinskim osnovnim školama više od 2500 osnovnoškolaca. Gradnja četvrte zgrade nove osmoljetke u Ninčevićima trebala bi rasteretiti rad djece i nastavnika što bi doprinjelo kvaliteti izvođenja nastave. Kako napreduju radovi na školskoj zgradi doznali smo od gradonačelnika Dalibora Ninčevića. Solinsku osnovnu školu Vjekoslava Paraća ove godine pohađa 626 učenika. Povećanje je to u odnosu na lanjsku nastavnu godinu za cijeli jedan razred. Imali smo čak i gužbu sa ovogodišnjom generacijom prvih razreda, dakle prvaša. Imamo tri velika prva razreda, imali smo čak 22 odgode polaska u prvi razred, iz čega jasno se da zaključiti da smo bili u situaciji da imamo 4 odjela prva razreda. Nastavnici i učenici osnovne škole Vjekoslava Paraća do sada su uspješno odoljevali rad u 3 smjene, no nastavili se ovakva situacija s nastavom u međusmjeni, moglo bi se početi već od sljedeće godine. Situacija je takva da su naše očekivanja da bi se to moglo desiti već iduće godine. I preostale 3 solinske osnovne škole muče slatke brige. Učenika je iz godine u godinu sve više. Trenutno su škole Kraljica Jelena, Don Lovre Katića i Vjekoslava Paraća prenapučene s više od 2500 osnovnoškolaca. Našu sreću, za razliku od drugih možda gradova, na području grada Solina imamo oko 2500 osnovnoškolaca. To je jedno iznimno bogatstvo koje imamo i naravno da ove škole postojeće sada i Kraljica Jelena i Don Lovre Katića, poglavito te dvije, radu još uvijek je potreba raditi čak i u trećem smjeni. No problem bi se uskoro treba ublažiti gradnjom četvrte osnovne škole u Ninčevićima. Nakon brojnih puta što smo razgovarali, izražavali nezadovoljstvo dinamikom, tempom izgradnje osnovne škole, konačno, evo, nakon izborom od strane županije kao osnivača osnovnog školstva, novog izvođača radova, ti radovi su se intenzivirali i idu dinamikom koja je predviđena. Pa rekao bi u ovom trenutku čak i malo bržom dinamikom nego što je bila predviđena. Ja vjerujem da će se tako nastaviti, da neće biti nekih nepredviđenih situacija. Dobra je vijest kako nakon odgoda i problema s izvođačem radova, dinamika radova na gradilištu sada ide većom od planirane brzine. Sljedeći tjedan već imamo sastanak sa ravnateljima oko nove mreže škole, razmišljamo već i o nazivu nove škole, tako da vjerujem da će naši sugrađani iz tog dijela našeg grada doista uza sve ove poteškoće koje smo svi zajedno proživljavali, posebno djeca, učenici i roditelji, za sljedeću školsku godinu, znači 2018-19, dobiti novo uređenu školsku zgradu sa svim potrebnim sadržajima, sa školskom dvoranom, vanjskim igralištem. Unutar same škole bit će i odjeljenje za cjelodnevni boravak. Županija kao osnivač škole obvezala se kako će osigurati novac za uređenje i opremanje škole. Grad je u međuvremenu preuzeo na sebe obvezu uređenja pristupnih cesta oko škole. Škola je kapaciteta za oko 460 đaka, što sasvim zadovoljava potrebe tog dijela našeg grada, a naravno da će dobrim dijelom rasteretiti i postojeće škole, poglavito školu Don Lovre Katića, ali na posredan način novom mrežom ćemo definirati i novu upisnu kvotu vezanu za Kraljicu Jelenu, i naravno školu Svetom Kaju. Ipak i u novoj će se školi nastava odvijati u 2 smjene. Za sada će biti u 2 smjene. Vidjet ćemo kako će se razvijati, vjerujem da ćemo s tom novom mrežom školom možda postići da pojedine škole, poglavito ona, bude u jednoj smjeni, ali kako sada pokazatelji pokazuju, vjerojatno će biti u 2 smjene. Rasterećenje će ponajprije osjetiti nastavnici u 2 osnovnim školama Kraljice Jelene i Don Lovre Katića. Naše školi konkretno ne, doduše ovo je kod nas blago povećanje, dakle nije još situacija do te mjere alarmantna, ali nikad ne znamo kakva što nas čeka u budućnosti. A budućnost je takva da bi grad Solin uskoro mogao početi graditi 5. osnovnu školu, 4. u posljednjih 10 godina. Martinje na zadarskom području nije toliko izraženo kao u nekim drugim dijelovima Hrvatske, tako da ni policija nije imala posla sa pijanim vozačima.
Prethodni vikend policijska uprava Zadarska je kao i ostatak države provodila akciju Dani Martinja. Jača kontrola prometa je odgovor na tradicionalno povećanu koncentraciju alkoholiziranih vozača u vrijeme blagdana Svetog Martina. Možemo reći da je na području policijske uprave Zadarske kao i na području cijele Republike Hrvatske akcija Dani Martinja provođena od petka do ponedjeljka. Dogodilo se 10 prometnih nesreća kojima su 4 osobe lakše tjelesno ozlijeđene. U isto vrijeme smo kroz provođenje te akcije alkotestirali oko 250 vozača te utvrdili u 20 slučajeva alkoholiziranost vozača. Od ostalih prekršaja možemo reći da smo sveukupno utvrdili i sankcionirali 181 prekršaj, od čega 74 prekršaja brzine. Najveća koncentracija alkohola izmjerena je kod 43-godišnje vozačice koja je u nedjelju bila sudionik u prometnoj nesreći. Najveća koncentracija alkohola kod vozača je bila 2,04 promila alkohola u krvi, a to je bila jedna vozačica 74. godište koja je smještena u naše prostorije do otrežnjenja. Uz ovu najveću koncentraciju alkohola važan je podatak da su vozači u dobi od 18 do 24, odnosno od 30 do 40 godina u najvećoj mjeri bili pod utjecajem alkohola, a sve ukupno, kažem, procjenjujemo rezultate kao zadovoljavajuće. Iako obilježavanje Martinja na zadarskom području nije toliko izraženo kao nekim drugim dijelovima Hrvatske, svi sudionici prometa mogu biti zahvalni na relativno mirnom vikendu bez većih ozljeda ili gubitka ljudskih života. Hrvatska udruga Benedikt 6. godinu zaredom organizira kulturno-društvenu manifestaciju Tjedan sjećanja na Vukovar i Škabrnju, u sklopu kojeg do 20. studenog priređuje bogati kulturni program. U okviru manifestacije u Splitskoj galeriji Manuela Vidovića otvorena je samostalna izložba akademskog kipara Ivana Branka Imrovića i akademskog slikara Jure Kokeze. Izložba pod nazivom Dnevnik kaosa akademskog kipara profesora Ivana Branka Imrovića, koji je izložio crteže s fronta dio opusa Crtažev dnevnik, i akademskog slikara grafičara profesora Jure Kokeze, koji je izložio svoje pjesme s fronta i crteže nastale u periodu od 1991. do 1992. godine, postavljena je kao memento na dane patnje i slave. Imamo prilike vidjeti, dakle, ono što su naši, u ovom prvom izložbom, što su naši likovni stvaraoci, recentni umjetnici, kao što u ovoj izložbi sudjeluje Ivan Branko Imrović, akademski kipar, i grafičar slikar Jure Kokeza, njihova djela koja su nastala direktno na prvoj liniji bojišnice. Smatram to vrlo važnim u ovom trenutku zato što u kulturi hrvatskog identiteta ovakav segment još nije selektiran, nije razrađen, nije sistematiziran i nije zapravo dostupan javnosti. Ivan Branko Imrović u svakom slobodnom trenutku grabi linije kojima vrsno portretira svoje suborce. Nekima pridodaje pejzažne konture, nekima sjećanja na svoje bližnje, ponekima tek skice misli koje apstraktno vežu niti, samo da se linija ne izgubi, dok nekima pridodaje svoje misli u prisutnosti molitve, a vidljive u kompozicijskom rasporedu unutar likova gdje se iz crnih mrlja pojavljuju jasni obrisi svetaca. Dnevnik kaosa je ciklus mojih radova koji je nastao, recimo, 90. na ovamo, i on je kulminirao u ratu. Poslije toga sam imao ciklus koji se zove centriranje kaosa, kao centriranje bicikla, kruga i tako dalje, u smislu rješavanja kaosa. Ali ovi crteži su dnevni kaosa. Dakle, imam portrete kolega iz Voda. Mi smo samostalna inženjerijska bojna, 33. Na ratištu smo bili zajedno i stekli smo neke posebne odnose. Ne znam da li se to vidi, ali evo, jako mi je puno značilo taj intenzivni odnos prenesti na papir. Jure Kokeza je s tih mjesta i vremena na prvim linijama fronte u ratu ponio ispisane pjesme duše, a refleksijom i osvrtom izgradio grafičke cikluse Ikar, Modrine, Tragovi. Zavirimo li pogledom duše u njih, pratit ćemo kroz strukture i kompoziciju, gustoću linija, točaka i mrlja, prozračnost ritma i modelaciju prostora, svu brzinu kretanja misli koja je bila osnova preživljavanja i opstanka. Moja priča je ponešto drukčija nego Brankova. Branko je, znači, direktno izvodio svoje crteže svojih kolega suboraca na frontu. Moji grafički ciklusi su refleksije zapravo na ta strašna, schizofrena, luđačka zbivanja.
naravno u kojima smo sudjelovali svi mi svojim srcem kako bismo oslobodili našu dragu domovinu. Ovim putem bih rado pozdravio sve građane grada Vukovara, našega dragoga mjesta Škabrnje, koji su zaista podnijeli enormnu žrtvu za slobodu naše zemlje. Dnevnik kaosa izložba je otvorena s ciljem da se podsjeti na herojska i tužna sjećanja, odnosno na događanja u Vukovaru i Škabrnji. A nije niti slučajnost da je otvorena upravo 15. studenog na 26. obljetnicu obrane Splita i razbijanja vojno-pomorske blokade Jadrana. Upravo su u tim ratnim događanjima uvjetnici bili u specifičnom položaju. Na današnji dan je i Split se oslobodio od jugoslovenske ratne mornarice, neuspješno gađanje, neselektiranih ciljeva, to je bio samo nekakav početak. Za Split je to značilo i kraj, za Hrvatsku ono početak krvi. Znači, gospoda su neposredni sudionici domovinskog rata, akademski kipar i akademski slikar. I ovo je jedno od njihovih liječenja, sigurna sam u to. Mi imamo tu privilegiju da u slobodnoj zemlji možemo uživati u herojskim činovima i u umjetničkim djelima. Izložba će u Splitskoj galeriji Emanuela Vidovića biti otvorena do 15. prosinca. U Muzeju grada Zadra, organizaciji Narodnog muzeja Zadar i likovne udruge Art Forum Zadar, a povodom obilježavanja Dana grada, otvorena izložba. Ovom prigodom svoje kreacije izlaže 60 umjetnica i umjetnika s istim brojem likovnih djela. Putem izlagačkih aktivnosti cilj je promovirati umjetničko stvaralaštvo kao poželjan model komunikacije koji obogaćuje životnu stvarnost ispunjavajući je novim spoznajama. Kako i priliči umjetničkoj večeri, izložba je otvorena uz francuske šansone i recitaciju. Les feuilles mortes se ramassent à la pelle. Tu vois, je n'ai pas oublié. Teme su slobodne, što daje izložbu jednu vrlo veliku zanimljivost, različite tehnike, slikarske, crtačke, umjetnička fotografija, objekti, skulptura, tako da je to jedan vrlo zanimljiv postav. Uz to je zanimljiv nastup gostiju. Gospodin Radovan Prstačić iz poznatog sastava La Bohème imat će jedan splet francuskih šansona i Nikolina Mojić i Milan Cigrač imati recitaciju. 11. interkulturalna art promocija Zadar 2017. iskazuje značaj interkulturalne dimenzije umjetnosti, promovirajući ideju međuljudske tolerancije i razumijevanja putem razmjene umjetničkih kreacija i njihove promocije. Bezgranična raznolikost oblika, od onih vrlo jednostavnih do iznimno složenih, upućuju na svu složenost mikro-makro svijeta. Izložba je otvorena do 23. studenog. U organizaciji Turističke zajednice grada Dubrovnika Splićanima je predstavljen ovogodišnji Dubrovački zimski festival. Bogata zabavno-glazbeno-gastronomska manifestacija ove će godine u Grodu biti raskošnija nego ranijih godina, obećavaju organizatori. Na najbolji mogući način, kolendom i klapskom pjesmom uz prikle i žmul vina, Dubrovčani su došli pozvati Splićane na ovogodišnji Dubrovački zimski festival. Ono zašto smo došli, jer ove godine stvarno imamo jedan spektakularan zimski program, znači Dubrovački zimski festival, koji ima i svoje atrakcije. Recimo, najveća atrakcija je za novu godinu, znači na staru godinu nastupa Dino Merlin i Song Killers. Kolendavanje je stari običaj čestitanja pjesmom u vrijeme Božića i Nove godine, koji se njeguje u Dubrovniku i okolici. Kolendavanje je zapravo običaj koji se proteže već od davnina u Dubrovniku, dakle to je običaj na staru godinu i na Badnji dan. I ono što je stvarno lijepo, taj običaj traje do dana današnjeg, stvarno ljudi kolendavaju, to nije izmišljeni. Običaj nije nešto što mi pokušavamo održati život da ne postoji. Za razliku od brojnih drugih običaja, kolendavanje, tradicija koja se prvi put spominje još u 13. stoljeću, u statutu Dubrovačke republike iz 1272. godine još se uvijek održala na životu, ponajprije zahvaljujući zaljubljenicima u kolendu. Da pač, sve je, jednostavno je
To je to, to je običaj koji postoji i mi klapaši i ovi koji se bave baštinom uvijek se držimo nekih običaja koji možda više stvarno na izdisaju i koje mi održavamo živima, a ovo nije, ovo mi smo zapravo tek mali dio toga što se događa u dubrovačkim ulicama. E sad imamo Dubrovački zimski festival koji će cijeli 12. mjesec biti posvećen upravo tome. Pjesmi, ne baš kolendavanju, ali pjesmi, zabavi, veselju, kako bi taj zapravo najveseliji blagdan prošao u jednom iznimnom duhu. Kolendar se postaje od malih nogu, tako po dubrovačkim kućama i danas najčešće u vrijeme Božića i Nove godine zapjevaju mališani, čestitajući domaćinu blagdane. Izvode zborovi, izvode klape, ali najvažnije od svega izvode djeca, jer djeca vam idu od vrata do vrata. I sad, dok ste mali, dok kolendavate kao djeca, onda idete za kune, na vas ubaci kuna, dvije, tri, četiri, pet. A kad se reka uđete ove godine kao što smo mi, onda mi kolendavamo kod prijatelja i kod obitelji i onda za čašu vina, za malo rogača, za smokava, bakalara. Dakle, mi idemo više trbuhom za kruhom. Kolendari sa sobom mogu nositi razne glazbene instrumente, najčešće mandolinu, gitaru ili harmoniku, čijim sviranjem uljepšavaju kolendu, nerijetko u tradicionalnim dubrovačkim nošnjama. Svaka nošnja je, koliko kod to vama sa strane izgledala ista, zapravo je različita. Ono temeljno što nas razlikuje, to je pas. Evo vidite, ovo je pas zeleni, to je dubrovačko primorje. Ovaj crni i u kolege, to je Konavle, ovo je svečani pas. Ovaj pas je zapravo iz župe dubrovačke, ali zna se često i nositi kao dodatak pasu, odnosno na svadbama ili nekom veselju, onda se obuče kao svečani pas. Inače, ova nošnja župska je i najbogatija, ona ima najviše zlata i ona i nosi i toke, nego kolega mi se malo zdebljio i ne može više obući toke kao nekad, ali zlato i ostalo sve je tu da bi pokazali zapravo svu raskoš dubrovačkog kraja. Toke su zapravo nastavak na nogama. A cijeli će prosinac Dubrovnik odisati blagdanskim ugođajem. Ove će godine uz centralno slavlje na Stradunu na Staru godinu pjesma dubrovačkim ulicama odzvanjati gotovo svakodnevno. U Dubrovniku znači cijeli grad poprimi obilježja pravog ugođaja adventa, znači od paljenja svijeća adventskih do, ne znam, različitih koncerata kojih ima jako, jako puno, koje svaki tjedan imamo nekakvu zvijezdu hrvatsku poznatu koja nastupa. Možemo i nabrojiti neke, recimo od Džibonija koji je Splita, pa do drugih zvijezda, da ne spominjemo sad sve, jer ima jako puno. Osim pjesmom, dubrovačkom starom jezgrom u prosinačko vrijeme širit će se i vonj prikla, kuhanog vina i brojnih drugih gastronomskih delicija juga Hrvatske, koje će se gostima groda služiti na popularnim božićnim kućicama. Približa se dan veseli u velikoj našoj želji, Božu vinsko dočekati, došli smo vas. Barakude su pred 600 gledatelja na bazenu u sklopu Zadarskog sportskog centra na Višnjiku s lakoćom svladali Ruse. Svjetski vaterpolski prvaci u prvom nastupu nakon osvajanja naslova u Budimpešti u pomlađenom sastavu u prvom kolu skupine B svjetske lige, Rusiju su pobijedili rezultatom 14:4. Bila je to prva službena utakmica naših vaterpolista 3,5 mjeseca nakon što su u Budimpešti osvojili naslov svjetskih prvaka. U skupini B još su Nijemci, kod kojih Barakude gostuju u siječnju. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste vijesti Mreže TV. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam pišite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći i na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.